Dobar dan i dobrodošli, pa ne mogu vjerovati, ali u Miralicu pričalicu. Odmarali smo se tijekom ljetnih praznika, kupali smo se, iskorištavali smo lijepe, tople, sunčane dane. E sad već smo ušli u mjesec rujan, počela je škola, počele su školske obaveze, vrtići, zavisi kako za koga, a počela je i treća sezona Miralice pričalice. Evo, vjerovali ili ne, sad su već skoro... Da, ovo je druga godina, treća u biti godina da snimamo Miralicu pričalicu. I za danas, za treću sezonu, to je treću sezonu, otvorit ću sa svojom posebnom prijateljicom. Ona je prvi put ovdje, ali gleda Miralicu pričalicu. Sljedeći put će doći i sa prijateljicom, a njeno ime je Jelena. Dobar dan, Jelena. Koliko imaš godina? Ovako malo da uvijek ti ja na početku Miralice pričalica i gledala si, pa znaš, volim ovako malo da gledatelji poznaju tko je to došao meni u goste. Pa ćeš nam reći malo nešto, kako se zoveš, koju školu ideš? Idem u školu Marina Getardića, imam godina 7 i imam 3 brata i meni se prvi mi se zove Ivo, drugi Laho i treći Rio. Bravo! A koji te brat? Dobro, Rio je još mali, da. On je mala bebica, ima tek koliko, 3-4 mjeseca. Da, sad je dobio 3 mjeseca. Sad je ti, ima puno 3 mjeseca. A reci mi, onaj, ko te više slušao, Ivo ili Vlaho? Pa najviše Ivo, zato jer on je bolje. Mi smo se najviše družimo. Dobro. A Vlaho, dobro, Vlaho je i manji, jel tako? Da. Koliko Vlaho sad ima? 2 godine. On je još mali. A čega se voliš igrati sa Ivom? Najviše se volimo igrati prvo nekih stvari, autića i tako. Opa, super, voliš se igrati s autićima. Da. I ja sam se voljela igrati s autićima, a i ja sam ti išla u istu osnovnu kao i ti, isto u Marin Getaldića, a ti si sad u drugi razred, jel tako? Što ti se čini sad u drugog razreda? Pa super, samo istom smo razredu, samo ima drugi krug i napisano je 2.b. Bekavac, jeli? Da. Daj 5. Sve mi neki akavci dolaze, nikako bekavci, cekavci. Evo jedna bekavica. A što sam te htjela pitati? Znači, ista učionica, sve da. Isto. Nema vele promjena, samo umjesto jedan je sa broj 2, jel? Da. Dobro. A što sam te htjela pitati? Koji ti je najdraži predmet? Najdraži mi je predmet pa formatika. Jer bravo! Reci zašto? Zato jer uvijek neke stvari radimo i nešto naučimo. Bravo, ali radite na kompjuterima? Da. O, čovječe, baš super. A koji ti nije možda baš drag predmet? I mali neki, ne mora ni biti. Pa nemam baš. Bravo, daj 5. Super, Jelena. Ja i Jelena, to jest Jelena i ja, imale smo veliki izbor slikovnica što ćemo čitati. Neke sam posudila ja u knjižnici, a neke je ona donijela i ona je za prva epizoda u trećoj sezoni izabrala je priču od Heidi i Daniela Howartha Što me čini tužnim. Naravno, ovo su one lijepe pričice o osjećajima, ali naravno ona je rekla meni, njoj se sviđa ovaj medo, je li tako? Da. Baš je sladak. A kako je ovaj, kako se zove točno ovaj medo? Purnarni medo. Bravo. Reci, slobodno. Što živi tamo gdje je hladno i tako. Tako je, na ledu i da. Velikim santama leda, bravo, tako je polarni medo. Naravno, nećemo se mi samo dotaknuti što nas čini tužnima, malo ćemo mi popričati što nas čini veselima, ili tako, sretnima. Da. A jesi li ti da mi krenemo s pričom? Pa da. Može, krenimo. Evo da vidimo što je u ovoj priči, što se s medom dogodilo. Kaže ovako. Mali polarni medo još nikad nije vidio snijeg. Osjećao ga je među šapama, osjećao je kako mu se topi na nosu, osjećao je njegovu hladnoću na jeziku, ali ga nikad nije vidio.
Rodio se okružen snijegom u udobnoj mračnoj jazbini, a sad je došlo vrijeme da izađe. Njegova mama kopala je svojim snažnim kandžama i u špilju je prodrlo jarko svjetlo. Mali poladni Medo je zacvilio. Svjetlo je bilo tako jarko. Sve uokolo bilo je bijelo i za njegove još mutne oči previše sjajno. Bio mali pa mu se još bit će vidnije onaj, izoštrio. Kaže, bilo je čudno izaći van, u trbuščiću je osjećao uznemirenost. Šapice su bile nesigurne, a snijeg klizav. Volio je svoju toplu i mračnu jazbinu i bio je tužan što je mora napustiti. A ko je ovo? To je njegova mama. Tako je. Zašto ne možemo ostati ovdje? Pitao je mamu medvjedicu. Trebamo hranu, nasmiješila se mama, a ovdje je baš i nema. Mali polarni Medo pogledao je uokolo. Mama je bila u pravu. Nije bilo ničega za jelo. Svuda oko njega bio je samo snijeg. I tako su počeli hodati. Sunce je bilo visoko na nebu. Hodali su, hodali i hodali. Kad se sunce konačno spustilo tako nisko kao da će dotaknuti zemlju, zaustavili su se. Jesmo li već stigli? Upitao je mali Medo. Ne, odgovorila je mama. Dug je put još pred nama. Te noći dok se mali Medo sklupčao uz mamino toplo krzno, ponovno je osjetio nešto duboko u trbuščiću. Nedostajala mu je jazbina, nedostajala mu je sigurnost i toplina. Novi dan bio je hladan, težak i dugačak. Želio je samo vratiti se kući u svoju tamnu, toplu, snježnu jazbinu. Gledao je sjajni mjesec na nebu sve dok mu kapci nisu postali teški i nekako je uspio zaspati. Kako su dolazili bliže moru, sloj leda postao je sve tanji i tanji. Budi oprezan, upozorila je mama. Ovdje je opasno. Led je tanak i ako propadnemo, teško ćemo se izvući. Pokušala je napraviti još jedan korak, ali led se lomio. Mali Medo bio je vrlo zabrinut. Mama medvjedica ohrabrujuće se nasmiješila. Gledaj me, rekla je. Od svakog pomaka velike šope led je pucao, pa je legla na trbuh i klizala se. Što radiš, mamice? Mali Medo se smijao. Izgledaš smiješno. Raspoređujem svoju težinu, odgovorila je mama. Pokušaj i ti, zabavno je. Mali Medo je probao. Mala medvjedica je bila u pravu. Bilo je zabavno. Led je ponovno bio deblji. Mali Medo već je bio tako gladan da mu je želudac krulio. Mama, je li ti uvijek ovako teško? Upitao je. Mama je neko vrijeme bila vrlo zamišljena. Prije je led dugo bio debeo i čvrst. Bilo je mnogo tuljana za jelo, ali sad je zrak puno topliji. Moramo putovati puno dalje u potrazi za hranom. Topi se led od velikih temperatura, pa nemaju ni oni gdje živjeti. Evo viš, baš kaže sad, naš svijet se mijenja. Moramo raditi sve što treba da bismo preživjeli. Kad gledam tebe, znam da imamo budućnost. Nasmiješila se, ali oči su joj bile tužne. Ipak, jedna me stvar uvijek čini sretnom. Sad se nam je nasmiješila vrlo toplo. Raširila je šope najviše što je mogla. Najviše me usrećuje medvjeđi zagrljaj s mojim predivnim mladuncem. I to je to. A, gotova priča. Jel ti se svidjela? Da. Pa nije baš tužna, jel tako? A reci ti meni, a zašto se zove što me čini tužnim? Zašto, što je ono medvjedića, zašto je on bio tužan? Zato jer nije ćeo pustiti svoj dom. Tako je. A zašto su oni morali napustiti dom? Mislim, vratit će se, ali zašto su izišli? Zato jer moraju naći hranu pa će se onda vratiti. Bravo, tako je. A kako je ono mama rekla, kad je on pitao zašto moraju ići baš tako daleko? Zato jer
moraju noći, zato jer nema svugdje hrane. Bravo, tako je Jelena, tako je. Nema svugdje hrane, topi se led i prije je bilo puno tuljana, više ih nema jer se topi led. I to je veliki problem jer je reka svijet se mijenja. To znači moramo i mi ljudi, pogotovo mi ljudi, čuvati našu planetu Zemlju. Je li tako? Pa nećemo bacati u prirodu smeće, sakete i tako. Je li da? Je li bi ti onaj rađe ušpak spremila pa bacila neđe u kantu ili bi u prirodu? Više bi stavila ušpak. Bravo. Ako naravno u blizini nema kante, lijepo ušpak do prve kante. A reci ti meni, što tebe čini tužnom? Pa kad meni reče brat, neću se igrati s tobom, pa mi je malo, onda niko se ne želi igrati sa mnom, pa sam malo tužna. Ajoj, a znači znate, a zašto mu se ne da igrati? Ponekad ono, neke vlahe stvari igra se, pa onda dođe i on s njime. Aha, aha. A reci mi, a kako onaj, pa je li onda se sama igraš ili se onda ne igraš? Onda se on kasnije dođe kad vidi nešto, kad se ja igra nešto lijepo. A lijepo kad ti nije drugi put, ako se ne bude dalo igrati, ti možeš uvijek malo mamu pita nešto da joj pomogneš ili nešto, pa s mamom oko rija se nečim igrati, razumiješ, pomoć njoj da ga presvuče ili nešto. Zabavit će te i to dok Ivo ne promijeni mišljenje i ne vrati se igra s tobom. A možeš i Mirelicu pričalicu pa mogu i ja doći se poigrati s tobom. A reci mi, na kraju priče mama je bila rekla, iako se priča zove Što me čini tužnim, zaključili smo Medvjedića čini tužnim to što je morao napustiti svoj dom, a i što mora ići jako daleko da dođu do hrane, no mama je rekla da ju ipak jedna stvar čini sretnom, a to je medvjeđi zagrljaj s njenim mladuncem, s njenim djetetom. A mene zanima što tebe čini sretnom. Pa meni čini sve sretno. Uvijek kad neko dođe, uvijek sam sretna. Bravo, misliš u goste kad neko dođe u tebe doma, da, je li? Aha, a je li te na primjer čini sretnom kad vidiš neki novi rajf? Pa ti se svidi, jel voliš rajfe, jel tako? Da. Ja sam čula da ih obožavaš, da rijetko kad iziđeš iz kuće bez rajfa. Taj ti je baš lijep. Baš ti je lijep. A što znači tebe sve čini sretnom. Da. A reci mi, kad si tužna ili da na primjer vidiš nekog drugog da je tužan, kako bi mu bili probala ga možda razveseliti? Da. A na koji način? Kako? Pa ja bih ga pitala zašto si tužan i eto. Tako, i onda kad ti reče razlog, možete doći do rješenja kako pomoći da ne bude tužan, jel tako? A reci mi, jesi li više tužna ili sretna? Više sam sretna. Ma znala sam ja to, pogotovo tako kad te sve veseli. Dobro. Vjerovala ili ne, već smo došli do kraja prve Mirelice pričalice, ali ništa, zato mi ćemo već sad birati priču koju ćemo čitati sljedeći put. Što drugo reći, osim ovako malo smo popričali, znači što me čini tužnim, Medvjedića čini tužnim, što mora izići iz jazbine, što mora ići daleko po hranu. Naravno ovdje je riječ i o globalnom zatopljenju, klima nam se mijenja. Moramo čuvati svoj okoliš. Evo ja sam Jelenu, na primjer, pitala, u nas nema snijega, nema leda, ali ovako da šeta parkom, da vidi smeće, ušpak bi ga stavila, je li tako? Ili ne bi bacala iz svoje smeće po putu. Znači, moramo čuvati svoju okolinu, moramo čuvati planetu Zemlju. Samo da te nešto pitam, si kad bila na snijegu? Pa ne, ali kad sam bila malo, bilo je pao snijeg pa smo onda išli. Jes, tako je. Bilo je u Dubrovniku par puta snijega. Biće prilike i za poći na snijeg. U svakom slučaju čuvat planetu Zemlju. Vidite što se sve događa, pa jedan medvjedić tužan bude, što mora ići jako, jako daleko po hranu. Ali svakako, evo malo smo se dotakli što nas čini tužnim, što nas čini sretnim. Naravno da je sreća onaj pozitivniji, ljepši osjećaj. Pa tako ako vidite nekoga da je tužan, ko što je rekla Jelena, pita što je bilo, zašto si tužan, pa probati i razveseliti
promijeniti tu osobu. A što reći osim, ostanite mi sretni i nasmiješeni kao što je Jelena, a mi se vidimo sutra. Ćemo mahat. Bok!